sad ćemo, super. Evo, doktorice, izvolite. Ja bih se isto zahvalila u ime Zavoda za hitnu medicinu Bjelovarsko-bilogorske županije, prije svega našem gospodinu županu Damiru Bajsu i svima koji se pridružuju njenom dolasku. Jako mi je drago da ste se sjetili i uvijek nas se sjetite i pratite naš rad i pomažete, tako da sam presretna. Što se tiče, mi isto pretežno smo, tako reći, ženski kolektiv, ali imamo i puno naših djelatnika, znači tehničara, vozača i ostalih. I svi zajedno surađujemo jako dobro sa Bjelovarsko-bilogorskom županijom. A što se tiče ove geste, stvarno smo ono ganuti jer se nas se, kažem, sjetili i najljepše što postoji donijeli nam ružu. Tako da zahvaljujem svima i puno hvala. A naravno svim ženama i ja čestitam mojim najbližim suradnicama, a i također svim ženama Republike Hrvatske i svijeta želim sretan dan žena. Mnoge žene, evo i kod vas, danas provode radno. Nema to kao nekada onih fešta, zabava, nego radno je i to u ovoj krizi, korona krizi, itekako. Kako je tu situacija kod vas? Situacija je kod nas sve uobičajeno, znači radi se o hitnoj službi. Za hitnu službu sve je uobičajeno, nema izvanrednih okolnosti, jer hitnost je stanje s kojim se mi bavimo. Nema izvanrednih. Korona kriza se rješava, kao što znate, uspješno. Timovi rade neprekidno 24 sata, pokrivamo sve moguća hitna stanja i tako da nemam šta reći, kod nas je sve to uobičajeno. Je li sada možda nešto manje posla, manje tog pritiska jer je manje novo zaraženih u županiji zadnjih dana? Da, sad smo malo kao osjetili da u zraku ipak nešto je bolje, tako da malo ipak predahnemo i mi i pacijenti. Drago nam je da je bolje svima, prije svega pacijentima. Hvala puno, doktorice.